gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam puno više govoriti o zdravstvenim blagodatima redovitog konzumiranja lovorovog lista. Sada ćete sve potrebne informacije, dati ću vam čak i izvanredne recepte za čajeve, za ulja, specijalnu primjenu divnog začina koji je danas izvanredan prirodni lijek za mnoge bolesti. Lovorov list je od davnina korišten kao znak slave i pobjede, te su ga glave starih rimskih imperatora bile ukrašene vijencom od lovorovog lista. Zato nije čudno da je lovorov list višestruko značajan. Lovor, Laurus nobilis, je biljka mediteranskog podrijetla, koja ponekad uspijeva i na blagoj kontinentalnoj klimi. To je zimzeleno drvo koje cvijeta u proljeće, a ima snažan miris i gorki okus. Plod lovorovog lista su bobice. Lovorov list se koristi kao začin, ali i kao lijek zbog svog posebnog sastava. Lovor se koristio kao ukras u magiji, kao začin te lijek za mnoge bolesti. Lovor je lijek protiv kašlja, bolova, glavobolje, problema sa kožom i kosom. Od lovora se može napraviti čaj ili ljekovito ulje, a najviše se koristi za začinjavanje jela. Kao začin se lijepo slaže sa jelima od povrća, mesa, pečenjima i desertima i u najvećem broju slučajeva vaša svakodnevna primjena lovorovog lista će biti u kuhinji. Međutim, mi danas lovorov list možemo kupiti na nevjerojatan broj načina. Od ulja, čajeva, tinktura, kapsula, praha, sve danas postoji u dućanima zdrave hrane i mi kada koristimo ovakvu divnu biljku značajno možemo poboljšati svoje zdravlje. Koje su zdravstvene blagodati lovorovog lista? Prije svega posjeduje antimikrobna i antioksidativna svojstva. Lovorov list je krcat protuupalnim, antimikrobnim i antioksidativnim supstancama. Ova biljka sadrži više od 80 identificiranih spojeva koji uključuju same polifenole, eukaliptol, cineol, sabinen ili nainalol. Danas znamo da lovorov list uklanja štetne bakterije poput salmonele i escherichie coli, a najveći učinak na štetne bakterije ima ulje od lovorovog lista. Studije pokazuju da je prirodni lijek protiv kandida infekcije i pomoć prilikom zacjeljivanja rana, te posjeduje antikancerogena svojstva. Studije se potvrdile da je upotreba ekstrakta lovorovog lista štiti od raka dojke. Generalno je krasni antikancerogeni lijek, posebno protiv raka dojke, raka debelog crijeva i puno toga. I sve ove situacije mi danas znamo tisućama godina unaprijed, danas su potvrđene u znanstvenim studijima. Lovorov list je jedan od onih biljaka koji vi fenomenalno obožavate i volite. Plavi lovorov list ima svojstva za kontrolu inzulina u krvi te sprečavanje dijabetesa. Prirodni je lijek za sprečavanje lošeg kolesterola u krvi, te nastanka krvnih ugrušaka. Ovo sve znači da najgore bolesti modernog čovjeka, kao što su dijabetes i bolesti srca, mogu se prevenirati upotrebom lovorovog lista. Lovorov list može utjecati na gastrointestinalni sustav sprečavanjem oštećenja želuca i promicanjem mokrenja, što pomaže u oslobađanju toksina u tijelu i pomaže u zdravlju bubrega. Unutar lovorovog lista nalaze se određeni organski spojevi koji sadrže enzime, koji također mogu pomoći u ublažavanju želučanih tegoba, zaštititi od bubrečnih kamenaca i smanjenju simptoma iritabilnog crijeva. Sve kao što su nadutost i plin, prirodni lijek za zdravlje kose i vlašišta, štiti od insekata. Jedna od nevjerojatnih primjena redovitog konzumiranja lovorovog lista, moji dragi gledatelji, biti će vam utjecaj na zdravlje vaših zglobova. Svi vi koji imate bolesna koljena, bolesne kukove, artropske promjene, redovito koristeći lovorov list imat ćete blagodati, bez ikakvih nuspojava. Dakle, vi u vašem tijelu želite unositi zdrav način života i prirodne lijekove. I da mi ovo još jednostavnije shvatite, o svim bolestima koje vam pričam zadnjih 5 godina, možete ih podijeliti u dvije jednostavne kategorije. Jedna kategorija su akutne bolesti, druga kategorija su kronične bolesti. Akutne bolesti su sve one bolesti koje traju recimo nekoliko tjedana, možda mjesec, dva. Sve vi koji imate bolesti, a traju mjesecima i godina, se smatraju kronične bolesti. Mi danas jako dobro znamo da 95% današnjih bolesnika boluju od kroničnih bolesti. Dijabetes, visoki krvni tlak, bolesni zglobovi, nikada niste zdravi, vječito uzimate pogrešan način života, pogrešne lijekove i zato se toliko bolesti. Kada bi ovako lijepo shvatili, iako ćete me saslušati, sve kronične bolesti se praktično danas mogu liječiti i prevenirati zdravim načinom života i prirodnim lijekovima. Ne kemijskim, sintetskim lijekovima, ne lošom prehranom, nego zdravim načinom života i prirodnim lijekovima. I to ono što sam ja pokušao vama objasniti u ovim knjigama, da postoji desetke tisuća biljaka koje mogu pomoći. I ako imate neku od kroničnih bolesti, za Boga miloga liječite kronične bolesti sami.
sa znanjem i o prirodnim lijekovima i nutricionizmu. Akutne bolesti, to su one bolesti koje kratko traju i gdje nam treba stručna medicinska hitna pomoć vaših doktora, slobodno idite kod doktora. Međutim, danas ne najviše oboljevamo od ovih bolesti kroničnog tipa i nema ništa bolje od zdravog načina života i prirodnih lijekova da budete zdravi, funkcionalni praktično do kraja svoga života. Isto tako, lovorov list ima protuupalna svojstva koje pomažu u ublažavanju reumatskih bolova i upala zglobova kao i artritisa, uganuća i kontuzija. Lovorov list ima iskašljavajući učinak koji može pomoći u uklanjanju nakupljene sluzi i sluzi u respiratornom traktu. Osobito u slučajevima prehlade, gripe i bronhitisa. Budući da lovorov list ima antibakterijska i antiseptička svojstva, također je koristan za uklanjanje i zaštitu od bakterija i virusa koji mogu uzrokovati respiratornu infekciju. Lovorov list sadrži antioksidativna svojstva koje mogu pomoći u poboljšavanju pamćenja i smanjenju drugih kognitivnih problema od starenja, poput neurodegenerativnih poremećaja. Lovorov list sadrži tvari poput linalola, eukaliptola koji pomažu u opuštanju živčanog sustava i ublažavaju stres i depresiju. Isto tako čaj od lovorovog lista pomaže kod čišćenju sinusa i borbi protiv prehlade i gripe. Upotrebljava se u liječenju i gubitku apetita, liječenju nervoze, napetosti, nesanice i sl. I ono što sam vam danas htio reći, htio bih dati par informacija kako vi sami možete pripremati lovorov list i da bi pomogli sebi i svome zdravlju na najbolji mogući način. Kako se zapravo sprema lovorov list? Svježi lovorov list se bere kada su potpuno razvijeni listovi, što znači da imaju gotovo koždastu strukturu. Mladi listovi bi sušenjem pocrnuli. Svježi list se može koristiti za začinjavanje deserta, a ostala jela je pametnije koristiti osušen lovorov list koji ima istančaniju aromu. Sušenje lovora se provodi na tamnom i mračnom mjestu. Za sušenje izaberite velike tamno-zelene listove koje ćete poredati na ravnoj površini i ostaviti dok se potpuno ne osuše. Tako ih možete čuvati par mjeseci u nekoj dobro zatvorenoj posudi. Ako su listovi posmeđili ili izgubili boju, vjerojatno su izgubili i aromu. To možete provjeriti tako da jedan list lagano slomite i provjerite da li miriše još uvijek. I to je za sve vas koji želite lovorov list sami praviti, što je super jednostavna verzija. Kod god ima mogućnosti, svježi domaći lovorov list, osušite ga i kasnije ga možete koristiti na razne načine. Izvanredna situacija. Kako se pravi ulje od lovorovog lista? Treba će vam sljedeći korak. 30 g lovorovog lišća, 250 ml maslinovog ulja. Maslinovim uljem prelijte listove lovora u nekoj staklenoj posudi te ih ostavite 14 dana na tamnom mjestu. Tu i tamo protresite posudu te nakon 14 dana ulje procijedite. Ulje ima višestruke primjene kao što su olakšavanje bolova u zglobovima, liječenje migrena i glavobolja te utrljavanje na sljepočnice, jačanje imuniteta, poboljšavanje probave i zdravlja, što zapravo ne bi čovjek vjerovao. Dakle, vi kada koristite, pazite od ovu kombinaciju, imate maslinovo ulje i lovorov list. Kombinirate ga 14 dana, zašto ga za Boga miloga ne bi probali? Uzmete, procijedite, mažete ga na bolesne zglobove par puta dnevno, koristite ga u svakodnevnoj primjeni, ima nevjerojatne zdravstvene blagodati. Daći ću vam par recepata za čajeve koje mogu imati značajnu primjenu u vašemu zdravlju. Lovorov list kao lijek za kašalj. Kada se koristi lovorov list za grlo, to obično bude u obliku čaja od lovora i list sirupa od lovorovog lista za iskašljavanje. Zbog svojih ljekovitih svojstava lovor je odlična alternativa u običajnim pastama protiv kašlja. Posebno pomaže kod suhog kašlja. Čaj od lovorovog lista pripremite od 4 suha lovorova lista, 250 ml vode. Čaj napravite tako da zagrijete vodu do vrenja u manjem loncu i onda ubacite listove lovora. Ostavite ih otprilike 2 do 3 minute u loncu dok voda ključa. Sklonite lonac sa štednjaka te procijedite čaj. Kada se čaj od lovora malo ohladi, u njega možete dodati žličicu meda i par kapi limunovog soka. Protiv kašlja možete piti čaj od lovorovog lista i kadulje, što je nevjerojatno bitno za reći, izvanredna situacija. I ovo je nekakva jednostavna standardna verzija kako pravite čaj od lovorovog lista. On nije samo za kašalj, nego je generalno za sve one ostale blagodati. Međutim, vi uvijek možete lovorov list i čajeve praviti na nekakav drugi način koji vam isto tako mogu značajno pomoći vašemu zdravlju. Evo vam još jedna moja receptura. Čaj od lovorovog lista za zglobove. Lovorov list ima protuupalna svojstva.
i koristi se za olakšavanje boli u mišićima i zglobovima nastale zbog artritisa. Lovorov list neće izliječiti artritis, ali može pomoći ublažiti bol. Izrada čaja od lovorovog lista za pomoć kod boli u zglobovima. Pomiješajte 300 ml vode sa 5 g lovorovog lista. Kuhajte 6 minuta, pa zatim maknite lonac vatre. Poklopite ga i ostavite da stoji 3 do 4 sata. Nakon 3 do 4 sata procijedite ga i pijte ga u malim gutljajima sljedećih 12 sati, što je izvanredna situacija. Dakle, ova vrsta verzije će se raditi malo duži vremenski period i danas znamo kad imamo više tih sastojaka lovorovog lista u samom čaju i kada ga u malim gutkama jednu samo šalicu popijete dnevno, to možete piti naravno satima, imat ćete poboljšavanje vašeg zdravlja, specijalno zdravlje vaših zglobova. Imate danas kupiti mnoge verzije lovorovog lista, koristiti ga u svakodnevnoj prehrani, značajno bi mogli poboljšati vaše zdravlje. Svi moji dragi gledatelji koji trebate moje savjetovanje i moje programe specijalnih liječenja, nazovite moju ordinaciju. Na brojeve telefona +385 98 9179 200. Ja vam danas radim 25 godina s pacijentima, trenutačno radimo sa pacijentima iz preko 200 zemalja svijeta. Moja vam je uska specijalnost da bilo koju bolest koju vi imate vam pomognem liječiti na prirodan i siguran način sa mojim savjetima i programima prirodnih liječenja. Svi vi koji želite liječiti bolesne zglobove, leđa, pluća, štitnjaču, jetru, probavu, stres, anksioznost, dakle bilo koji problema da imate ovog modernog svijeta, ja vam mogu pomoći sa svojim programima prirodnih liječenja. Radimo, rekao sam, sa cijelim svijetom, nazovite ordinaciju, dobit ćete sve informacije kako se na prirodan i siguran način liječe vaše bolesti ili još bolje preveniraju. I moji dragi gledatelji, danas je 16.12.2024. godina i uskoro se približava Božić, blagdani i vi sada kupujete na sve strane velike količine stvari koje vama realno u životu ne predaju. Ja vam preporučio da razmislite da svojima najbližima i ukućanima poklonite zdravlje, informacije o nutricionizmu i prirodnim lijekovima iz moje knjige. I svi naravno, ukoliko smatrate da to trebate napraviti, imate u ponudi 3 moje knjige. Prva knjiga se naziva Isprekidani post, tajna zdravlja i dugovječnosti. To mi je ova knjiga, ali veliki broj vas ne zna da ova moja knjiga o nutricionizmu i prirodnim lijekovima je prevedena na engleski, njemački, poljski i hrvatski jezik. Možete ju sada odmah kupiti i šaljemo u cijeli svijet. Moja druga knjiga vam se naziva Čudesni prirodni lijekovi, prvi dio. Ova isto knjiga je izašla nedavno i ova druga knjiga je prevedena na engleski i hrvatski, isto tako je možete kupiti. Moja nova knjiga prije par tjedana se naziva Čudesni prirodni lijekovi, drugi dio. I sad pogledajte dobro, moji dragi gledatelji, ove 3 knjige vi sada dolje ispod video zapisa možete pronaći i kupiti. Ja vam poklanjam od 30 do 50% popusta na sve moje knjige koje šaljemo u cijeli svijet. I ako smatrate da ovih 800 stranica knjiga o nutricionizmu i prirodnim lijekovima će pomoći vašima najbližima ili možda vama osobno, poklonite se. Mislim da je ovo izvanredan poklon za ove same blagdane. Moji dragi gledatelji, Bog vas blagoslovio. Bog blagoslovio i vašu obitelj. I prije nego što odete, htio bih dati informacije koje su zdravstvene blagodati redovitog konzumiranja čaja od ružmarina. Njega imate pogledati u ovom video zapisu pored mene.